Dobro jutro, balkanski dnevnici. Moja mama je jučer umrla. Zaspala je, kako sam joj rekla da će otići. Sve je iskvadriralo njen mjesec. I moj Neptun, i Merkur. To je sve ona. Prvo je imala osjećaj da će se utopiti, a onda je zaspala. I htjela je znati kako će otići, ja sam joj rekla. I zamolila sam ju samo, budući da će umrit u snu, da se sjeti najljepšeg uvjerenja koje ima, zato što će njega ponijeti u sljedeći život. I umrla je sa suncem na egzaltaciji, koji ima egzaktan aspekt sa mojom osi čvorova. Što znači da ćemo se nas dvije sresti ponovo. Objavit ću kad će biti sahrana, pa svi koji su u Koprivnici mogu doći, moji, da ne šaljem milione poruka, pa ću iskoristiti tu priliku. Uvijek prije spavanja sjetite se najljepšeg uvjerenja, jer ne znate šta će biti kad se probudite, da li u nekoj tuđoj maternici ponovo ili na ovom svijetu. Da zapamtite ono najbolje, jer to je jedino ono što nosimo, ono što vjerujemo. Da. Za moju mamu. Budite si dobri.